Prvi kupci, prioritet prioriteta. Ako želiš biti uspješan, moraš što prije do prvih kupaca. To će umanjiti rizike i potrebu za inicijalnim kapitalom. U principu, već i prije registracije trebaš nastojati imati prve kupce. Ako se radi o fizičkim licima, fizičkoj prodaji, zakon ti ostavlja neki minimalni prostor da napraviš prodaju i prije registracije. Ako prodaješ pravnim licima, drugim biznisima, javnom ili nevladnom sektoru, onda prvu prodaju završi preko neke partnerske firme, na primjer. Ovdje nema izgovora. Ako istinski želiš uspjeti, prvu prodaju ne smiješ odgađati. Jednostavno moraš učiniti sve što možeš da je što prije zatvoriš. Moje, možda najveće preduzetničke greške su se dogodile baš na ovu temu. Kako sam sam perfekcionista, trudio sam se da napravim i razvijem mnogo elemenata poslovnog modela i samog proizvoda prije nego sam ga prvi put ponudio kupcima. Baš sam se svojski trudio da taj prvi sastanak sa kupcima bude savršen, da ih impresioniram prezentacijom i samim proizvodom. Problem sa ovim pristupom je što sam ja mjesecima radio bez da sam proizvod ponudio realnim kupcima. Ono što su oni bili spremni platiti i cijena koju su oni bili spremni platiti nije bilo ono što sam ja planirao svojim Excel tabelama. Moje pretpostavke su bile površne. Bolna lekcija ovoga jeste da sam proveo mjesece u balonu i da se sam balon raspusnuo onda kada je došlo do prve faze prodaje. Nakon toga sam se godinu dana mučio da nadoknadim propušteno. Sad, da se i tebi ne bi dogodilo isto, moraš se natjerati što prije ponuditi svoju robu ili usluge svojim kupcima. Ako si perfekcionista, moraš naučiti to prevazići, jer kupcima što prije trebaš ponuditi proizvod, čak i onda kada on u nekom aspektu nije savršen. Ne smiješ odlagati razgovor s kupcima. Zapravo, čim budeš imao ideju kako će tvoj proizvod izgledati, moraš krenuti u prodaju. Što prije saznaš šta kupci misle o tome, prije ćeš zaustaviti gubljenje vremena na nešto što kupci možda ne žele, ili ćeš prije dobiti važnu informaciju od njih koja će ti pomoći da što bolje zadovoljiš potrebe kupaca u nekim narednim iteracijama. Naravno, dobro bi bilo da imaš neki uzorak i marketinški materijal kod sebe. Ali važno je da shvatiš da u momentu zaključenja prodaje ne moraš imati sve te proizvode na lageru. Postavi fotografije uzorka na pik.ba, na primjer, i kreni što ranije u prodaju. Ja ti predlažem da potrošiš 10 do 20 maraka za kupovinu pik kredita kako bi što bolje pozicionirao svoj proizvod unutar kategoriju na piku u kojoj prodaješ. Iskoristi pitanja kupaca da u privatnim porukama na piku istražiš njihove potrebe i dobiješ njihov feedback totalno besplatno. Počni da zoveš svoje potencijalne kupce. Pogledaj što radi tvoja konkurencija, ko su im klijenti, kontaktiraj ih. Traži ponude drugih dobavljača da bi vidjela šta i po kojim cijenama oni nude, pa onda razmisli kako možeš biti bolja od konkurencije. Pogledaj kako tvoja konkurencija i ljudi koji rade slične stvari u svijetu prodaje i kontaktira kupce. Gledaj njihove Facebook stranice, web stranice, nazovi ih i traži im demo ili neku drugu ponudu. Pitaj sve svoje kontakte, da li poznaje nekog koji bi ti mogao biti prvi klijent. Postavi pitanje u romance.pro, da li neko može da ti preporuči prvog klijenta. Ljudi žele pomoć, moraš ih pitati. Napravi sebi listu ljudi koji ćeš zvati iz dana u dan od prvog dana razvoja svog biznisa. I ne samo par na dan, nego duge liste nepoznatih ljudi sa kojima ćeš pokušati ostvariti dobar prodajni kontakt. Istina, većina će to odbiti već na dobar dan, ali to je ok, to je u redu. Onih par ljudi čiju povratnu informaciju dobiješ će unaprijediti tvoj biznis u ovoj kritičnoj fazi. Naučit ćeš kako da radiš prodajni pitch koji funkcioniše. Na iskustvu se zapravo i uči. U slučaju da razviješ neko kompleksnije rješenje, onda trebaš imati nešto drugačiju strategiju. Najbolje bi bilo da pronađeš potencijalnog kupca koji će učestvovati u izradi tvog prototipa, odnosno rješenja. Za uzvrat, on će dobiti rješenje skrojeno baš po njihovim zahtjevima i po vrlo povoljnoj cijeni. Na početku dogovori da će dobiti na primjer 30% ili 50% bolju cijenu ukoliko naruče sad. To još bolje funkcioniše ako kaže da prvih 10 može dobiti veći popust. I ovo je najbolje uraditi licem u lice. Idealno, tvoj prvi kupac ili klijent će biti neki renomirani domaći ili strani brand. To će ti kasnije pomoći u prodaju kada njihov logo staviš na svoje promotivne materijale i web stranicu, na primjer. A zadovoljan klijent ti je najbolja preporuka.
Neki potencijalni klijenti neće biti zainteresovani jer im treba neko hitno rješenje. Nemaju vremena koji mogu uložiti u razvoj tvoje ponude. To je ok, nemoj se obespraviti, saslušaj ih. Možda će imati on neki feedback za tebe. Ostani sa njima u dobrim odnosima i vratim se kad budeš imao dovoljno neko dobro rješenje za njih. S druge strane, bit će sigurno kompanija ili kupaca kojima će se dopasti da mogu biti dio tvog nečeg novog, inovativnog i jeftinog, što u konačnici može dovesti do njihove veće profitabilnosti. Sad, sigurno se inicijalna prodaja po jeftinim cijenama ne dopada kao koncept. Ne dopada se nikome ko prodaje nešto, ne dopada se njima. Ali to je realno startupa i prvi tvoj korak u procesu unapređenja tvog rješenja na putu ka boljim cijenama. Prvom prodajom ostvarit ćeš neka primanja i pokrićeš dio razvojnih troškova. Možda čak i najvažnije, nećeš ostati u balonu predugo kao ja ranije i imat ćeš vrlo čvrsto tlo pod nogama. I možda još najvažnije, bit ćeš neuporedivo bolje pripremljen za sljedeću prodaju jer već znaš šta prodaješ, znaš koliko to košta na tržištu, a već imaš prvog zadovoljnog kupca iza sebe. Da zaključim, ako istinski želiš uspješno pokrenuti svoj startup, moraš što prije zaključiti svoj prvi prodajni ugovor. Čak i u slučaju da je zarada minimalna ili nikakva. Prvom prodajom zapravo dokazuješ sam sebi da su pretpostavke uglavnom bile ispravne. Nakon što napraviš prvi veći kupoprodajni ugovor, razmisli onda da li je vrijeme kupiti onih 500 jedinica po povoljnijoj cijeni. Sad je vjerovatno vrijeme da umanjiš troškove i time uvećaš svoju maržu, to jest procenat zarade po proizvodu.